Siromašne obitelji, beskućnici, žene i djeca koje su žrtve obiteljskog nasilja, svima njima Riječki Caritas pruža ruku pomoći kada je potrebno. Značajne rezultate ostvarili su i ove godine. Ta pomoć je raznovrsna, od pomoći u hrani koje je primilo preko 1500 obitelji do podjele odjeće i obuće gdje godišnje 400 socijalno ugroženih obitelji. Socijalna samoposluga mjesečno opskrbi oko 550 korisnika hranom i ostalim potrepštinama. Potrebno je za jedan mjesec jedna tona mlijeka, ulja, šećera, brašna, tako da kroz mjesec dana se jako je velika potreba. Namirnice skupljaju svake subote u nekom od trgovačkih centara, a u stalnoj su potrazi i za volonterima. Posebnu brigu Caritas posvećuju i beskućnicima, a u njihovom prihvatilištu trenutno boravi njih 14. Nažalost, evo, upita ima puno. Svakodnevno nam iz centra stižu zahtjevi za novi smještaj, tako da smatramo da u stvari Rijeka sa ova dva prihvatilišta premali kapacitet kakva je potreba. U kući utočišta beskućnici pronalaze svoju sigurnu luku. U ovom dnevnom centru, osim tri topla obroka, dobivaju individualni rehabilitacijski pristup. Računamo da ćemo ove godine imati 42.000 podijeljenih obroka, to znači tri obroka dnevno, 80 osoba individualnih korisnika na dnevnoj bazi, 120 na mjesečnoj bazi. Njihov dom za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja proslavio je 25 godina postojanja, a izdana je prigodna publikacija o problemu obiteljskog nasilja. Ideja o knjizi nastala je na temelju materijala koje je psihologinja Svete Ane profesorica Laura Pavičić koristila u radu s djecom, jer smo vidjeli da su najveće žrtve djeca i posljedice po obiteljsko nasilje kod djece. U brizi za one kojima je to najpotrebnije, Riječki Caritas nastavlja i dalje, a poziva i sve građane velikog srca da se uključe, od donacija do volontiranja.